Kako je lijepo nebo iznad Međugorja. Kako je lijepo kad mjesec jahi, zvijezda blista. Kako je lijepo kad osjetim te ja. Kako je lijepo kad doživim te ja. U noći znam da k meni ćeš doći, kraljice mira. Uzimaš mi ruku i puštam da me vodiš. Pokazuješ mi svijet i kažeš da ga voliš. Da tvoje srce kuca za svakoga od nas. Da u tvom sinu je spas, kraljice mira. Ljubav i mir poteći će na čitav svijet. Obraćenje bit će lako svima koji ga traže. Samo poslušajte što vam to govorim. Govorim vam iz ljubavi jer vas volim. Kraljica mira, kraljica mira, kraljica mira, kraljica mira. Hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci oddaje Pot poti. Že nekaj časa pripravljamo oddaje z dovoljno vsebino. Danes pa imamo v naši sredi gostjo, ki smo jo pravzaprav povabili in se prijazno odzvala in ima to milost, oziroma poleg lica v Medžugorju prav do samih začetkov prikazovanja. Oddaja, verjamem, da bo dobra, želimo dober pogled oddaje, dober sprejem. In lijep pozdrav, gospa Vidović, i dobrodošli u naši emisiji Pot poti, putevi po Hrvatskoj. Hvala lijepo na pozivu. Da li se nam možete ukratko predstaviti što radite, kako i gdje živite? Naši gledalci su vas, oziroma slušalci Radio Mir su vas vjerovatno i čuli sada i vas može gledalci vidjeti preko televizije, pa će biti to malo lakše. Dobro. Ja se zovem Draga Vidović, prezime mi je bilo djevojačko Ivanković, rođena sam u Podbrdu, gdje su rođeni skoro svi vidioci. Bilo mi je 15 godina kad su kazane počela, što znači da sam dobi skoro svih vidjelaca. S njima sam odrasla, skupa smo se igrali, skupa smo se svađali, radili u polju, radilo se o duhanu, vinovoj lozi, žitu, skupa smo išli u školu, u crkvu, ali nažalost meni se Gospa nije ukazala. U početku sam im bila jako zavidna, ljubomorna, možda ne što je oni vide, nego što je i ja ne vidim. Puno puta sam im plakala, bilo mi je žao, postavljala sam pitanje Gospe, zašto su oni bolji od mene, zašto se meni isto nisi ukazala. Međutim, nakon izvjesnog vremena shvatila sam da je biti vidjelac, to je dar od Boga, ali jednostavno jedna velika odgovornost, najprije pred dragim Bogom, pred cijelom katoličkom crkvom, pred cijelim čovječanstvom, jer znamo da oni imaju i tajne koje se odnose na budućnost svijeta,
ali isto tako i pred cijelim hodočasnicima, jer došlo je skoro 40 miliona već do sada u Međugorje i svaki put kada vidim puno ljudi u Međugorju, sebi osobno kažem da Bog ne bi dopustio da se prevari toliki narod svih ovih godina, da se prevare toliki bolesni ljudi koji dolaze sa problemima, a naravno svi dođu sa nekim problemima. Tako da danas nisam više ni ljubomorna, ni zavidna, sretna sam što radim ono što radim, dugo godina radim kao vodič u Župi. Danas živim u Mostaru, udana sam, muž mi je iz Sarajeva, Hrvat katolik, imam 2 dječaka, imamo fin brak i nastavila sam raditi ono što mislim da Gospa želi od mene. Hvala Bogu. Vi ste jedna izmed koja je zatekla vidnost da ste bili, poleg kad su bila ukazivana Međugorje Vizeca, kao ste kazali. Da li nam možete opisati kako je to izgledalo kroz vaše oči? Da, mi u te godine, recimo 81. znamo da se živjelo u komunističkom sistemu i svi mediji su bili komunistički, znači ništa nismo znali u kazanjima, ni u Lurdu, ni u Fatimi. Možda su neki ljudi koji su živjeli u Zagrebu, u Splitu, u Rijeci, znali nešto o Lurdu, ali mi koji smo živjeli na selu nismo niti imali baš priliku čitati neke katoličke časopise, mada sjećam se da je tata moj dobivao Glas koncila, bio je pretplatnik, ali ništa nismo znali o ukazanjima. Čak smo nedeljom, skoro nakon svake svete mise, pjevali i lurdsku himnu, a da nismo znali šta ona znači. Isto tako u Međugorskoj crkvi se nalazi kip Gospe Lurdske, koji je postavljen nekako odmah nakon što se crkva završila 69. 70. godine, ali nismo ni znali što to znači, šta taj kip predstavlja. Međutim, kad smo mi upitali Vicku nakon par dana ukazanja Gospinih, je li ona bila sigurna da je ta osoba koju su oni vidjeli na brdu bila Gospa ili netko drugi, ona je na to odgovorila: ne da sam bila sigurna 100%, nego 1000%, ali mi jedino što nismo mogli razumjeti što ona hoće od nas i kako će sve ovo završiti. Jasno je da smo svi, nadam se, shvatili nakon 29 godina šta Gospa, šta Bog preko Gospe želi od nas, da se čovječanstvo vrati Bogu i da čovječanstvo prestane stvarati budućnost bez Boga. Međutim, nitko ne zna kako će međugorska ukazanja završiti. Tako da je za nas sve bila novina. U početku sam mislila da nije posrijedi neka komunistička spletka, jer se radilo o 81. godini, recimo 80. svi znamo da je umro Tito, 81. počinju nemiri na Kosovu, mrtvi, znamo da je Kosovo bio dio Jugoslavije tada kao i Međugorje i mislili smo da se ne radi možda o nekoj njihovoj igri, da se sličan scenarij dogodi i ovdje, jer ovaj kraj je bio dobro religiozan. Isto tako smo se bojali kako smo mi jedna zemlja, komunistička zemlja, recimo jedna župa u komunističkoj zemlji. 81. godine, neposredno prije početka ukazanja, je bio atentat na Svetog oca Papu. Znači 13. svibnja, bila je to Fatimska Gospa, naravno o Fatimi nismo ni znali, tek smo kasnije shvatili, ali isto tako mislili smo da nije šta povezano s tim. Tako da nam je trebalo vremena da sve to shvatimo, međutim ja sam osobno i mi svi poznavali smo djecu. Mi smo svi gojeni u jednom vjerskom duhu, recimo ujutru morali smo se buditi svako jutro u 3-4 sata, ići u polje i prije nego što bismo pošli u polje morali bismo moliti. Ne da smo mi htjeli moliti kao djeca, prije bi plakali u to doba, nego se molili, ali nikad nismo napuštali naše domove prije nego što bi izmolili barem anđeo Gospodnji. Isto tako kad bi se vratili, molili bi oko 7 sati sve te naše molitve, u podne kad bi zvona zazvonila, gdje god bi se zatekli, morali smo moliti anđeo Gospodnji. Navečer, kad bi nam se najdraže bilo igrati, kad bi smo pozavršavali sve naše poslove, mama bi poslala starijeg brata ili sestru da nas zove u kuću, da molimo Boga. Ako nismo ušli u crkvu, u kuću, bili bismo bez večere. Tako
kako su nas majke održavale na okupu, jer nas je 6 djece, Vickinih je 8. Zamislite kad bi svatko ulazio kada hoće, kakav bi to nered bio. Tako da smo mi gojili u jednom vjerskom duhu, morao se poštovati Bog, roditelji, svećenici, u crkvu se moralo ići i nedeljom i blagdanom, ali jednostavno mi za ta ukazanja nismo znali i zato nam je trebalo vremena da sve to shvatimo, ali smo shvatili da djeca takvih roditelja, djeca odgajana u takvom duhu, ne mogu preko noći postati zla naopaka. Ali smo i mi osjetili milost, narod se počeo više moliti nego prije. Sada naša molitva nije bila podmoranje. Kad se Gospa ukazala, možda nakon tjedan dana, Fra Jozo je počeo i sa svetom misom u crkvi i nama nije trebalo govoriti djeco vi morate ići u crkvu. Mi smo znali da nam je raditi do 5 sati poslije podne i otišli bi na brzinu kući, malo se presvukli, umili, jer nije bilo ni tuševa, nije bilo puno ni vode, tako da smo mi svaku večer dolazili s radošću u crkvu. Isto tako smo sve molili šta god Gospa tražila, prvo jednu krunicu koja se bila dobro zaboravila i druge molitve. Gospa poslije traži post, počeli smo post prvo petkom, pa kasnije srijedom. Koliko puta je Gospa tražila da dođemo sa molitvenom skupinom na Križevac, bosi, zimi. Koliko puta smo mi to učinili da bi naše majke mislile da smo mi otišli obuveni, međutim mi smo išli bosi, a da nismo ni rekli našim majkama što smo učinili. Danas kad bi meni moje dijete tako reklo, mama ja idem bos na Križevac u 12. mjesecu po onoj buri, ja mu ne bi dopustila. Mi smo sve to radili, Gospa je to tražila od nas, a da naše majke to nisu znale. Znači, zaista smo odgovorili na njen poziv bez nekog interesa. Danas neko može reći ima interesa, ima tu puno biznisa, hotela, suvenirnica, međutim tada ga nije bilo. Bili su samo hodočasnici iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Vojvodine, Slovenije. Ti prvih godina samo je bio običan naš puk koji nije imao puno novca, nije imao šta dati. Ali te su prve godine za mene bile najljepše godine Međugorje. Dalje nam možete reći kako ste doživjeli susret sa nebeskom majkom Marijom kada su vidjelci imali viđenja? Kako mislite? Kako ste se osjećali kada je bilo jedno viđenje sa vidjelcima? Pa to iskustvo je nezaboravno. Ja sam puno puta bila s vidjelcima na ukazanju i svaki put je drugačije, svaki put je nova milost i dan danas bi poželjela biti s njima na ukazanju, mogla bi to, ali jednostavno volim prepustiti priliku i drugima. Recimo Marija često ima ukazanje u kapelici koja se nalazi blizu njene kuće, također Ivan. Isto tako Mirjana ima svakog drugog u mjesecu ukazanja i 18.3. na svoj rođendan. Međutim, osobno želim, budem na tim ukazanjima, ali sam uvijek negdje po strani, malo dalje, jer želim dati tu priliku onima koji nisu nikada bili. To je jedno prekrasno iskustvo, ti osjećaš da oni zaista razgovaraju sa nebeskom majkom, ali i osjećaš tu milost da je se nebo otvorilo. Jednostavno ti to osjećaš. Tako da svi ti susreti na kojim sam bila su neponovljivi. Svi su jednostavno različiti i svi su jedna milost i mislim da ovolika ukazanja na zemlji da su zaista jedan neprocjenjiv dar svima nama, da je Majka Božja došla ovdje i da je ostala ovoliko dugo s nama. I osobno kada i svjedočim, uvijek kažem jednu poruku koja mi je najljepša Gospina. Naravno, svi mi možemo izabrati neku Gospinu poruku i komentirati je i reći je li nam lijepa, sve su one lijepe. Međutim, ova mi je najljepša. Draga djeco, moj sin mi je dopustio da ostanem ovoliko s vama, da vam pomognem i da vas zaštitim, jer, draga djeco, ne možete sami. Ne možemo mi sami, jadni bi bili da smo sami, da smo bez nje. Jer uzmimo primjer majke u obitelji. Danas je svakoj majci teško odgojiti djecu.
Svaka majka se bori s napastima koja djeca imaju. Naravno, svaka majka želi dobro svom djetetu, ali nekada ne znamo kako da se ponašamo. A zamislimo život u obitelji bez jedne majke. Teško. Sa Gospom i sa njenom nazočnošću svih ovih godina, ovdje u župi, s nama, i s njom nije lako, a zamislimo bez nje. Zato ja osobno, koja sam odrasla uz njezina ukazanja, svaki dan joj se zahvaljujem što je došla ovdje, što je ostala ovoliko dugo s nama. Ja vjerujem u dragog Boga, međutim nekako se sigurnije osjećam dok je ona s nama. Sve dok je ona s nama, svi mi na ovoj zemlji trebamo se osjećati mirnim i sigurnim. Ja znam da će vidioci jednog dana reći da se Gospa više neće ukazivati svaki dan. Dogodit će se i taj trenutak, ali zaista moramo biti zahvalni dragom Bogu što je poslao svoju majku da nam bude blizu, da nam pomogne. Vjerojatno nema riječi o ovim događanjima, zato ste i napisali knjigu o tih događanja u Međugorju. Da li nam možete reći nešto o tome, o sadržaju knjige, ideji, početku pisanja, i drago mi je da ćemo i predstaviti našim gledalcima u Sloveniji. Dobro, ja osobno ne želim nikakvu promociju, čak je nisam ni planirala, iskreno da vam kažem, jer ako bude dobra, ljudi će znati za nju, jer ovo je sticaj okolnosti da sam ja u ovoj emisiji, nema problema, ja ću nešto reći o toj svojoj knjizi s ponosom, ali osobno takvoj knjizi ne treba nikakva promocija. Čak ni pokojni Fraslavko, ni Budej Turupčić i svi naši svećenici nisu nikad promovirali nijednu knjigu, a one su svi bestselleri, sve su tako čitane, vrlo rado. Ja osobno nikad nisam mogla ni pomisliti, ni zamisliti da ću ja napisati neku knjigu. Međutim, kad bi govorila, svjedočila hodočasnicima, bilo oko crkve, bilo na Brdu, ja sam primijetila da čak i ljudi iz drugih skupina me prate, da im je zanimljivo moje svjedočanstvo, znači ljudi su našli nešto u tome da im se dopada. I na nagovor mnogih hodočasnika ja sam se odlučila početi pisati tu knjigu i jednom prilikom sam čak to rekla i Franjubi, međutim on je rekao da je dobro da se što više knjiga napiše o Međugorju. Međutim, nakon možda 10-ak dana čak sam mislila i odustati. Ali svaki put kad bi opet govorila, ljudi te slušaju i pitali su me gdje mogu sve to pročitati. Naravno, o Međugorju su napisane mnoge knjige i ja osobno se želim zahvaliti svima onima, to sam i u knjizi napisala, koji su do sada napisali knjige kada mi nismo to ni znali, jer nismo tada bili obrazovani puno, jer ipak je to bilo selo, nije bilo puno ljudi sa fakultetima, jer nismo imali ni priliku, ni novaca da se ljudi školuju. Isto tako u komunizmu nije se ni smjelo. Više su knjiga napisali stranci o Međugorju nego naši ljudi. Međutim, mislim da nitko ne može znati kao vodič šta to zanima hodočasnika. Tako da sam ja pokušala u toj knjizi opisati sve ono što je bitno u svezi događanja ovih kod nas ukazanja, jer da bi mi shvatili Međugorje nije dovoljno samo moliti. Gospa je puno puta rekla, trebamo prepoznati znakove vremena, jer naslov moje knjige, dugo smo i se vagali, odlučivali kako će se zvati i na kraju ja sam odlučila da će se zvati Spasenje čovječanstva. Zašto? Jer je Bog upravo poslao svoju majku ovdje da se čovječanstvo spasi od samouništenja. Jer u jednoj poruci Gospa je rekla, draga djeco, Bog neće uništiti čovječanstvo, nego ono, ako nastavi živjeti bez Boga, ako nastavi stvarati budućnost bez Boga, samo će se po sebi uništiti preko ratova, prirodnih katastrofa, razvoda, droge, abortusa. Međutim, moramo shvatiti
da Bog nije došao, Gospa nije došla ovdje da zastraši svijet, nego da upozori svijet. Jer njene glavne poruke su mir, obraćanje, pokora, post i molitva. Znači, mi te poruke svi dobro poznajemo. Nama su one poznate. Međutim, mi se trebamo osobno zapitati koliko mi činimo te poruke, koliko mi živimo te poruke i te poruke su sredstvo da ne dođe do ovoga svega. Tako da sam željela opisati recimo svu tu povijest Hrvata na ovim prostorima, povijest Franjevaca, austro-ugarsku, tursku vladavinu, austro-ugarsku vladavinu, komunizam, ubijenih 66 svećenika, jer i čak i Međugorska crkva nju je započeo jedan od 66 mučenika. Fra Bernardin Smoljan je ubijen u Mostaru. Isto tako isti svećenik je izgradio križ na Križevcu. U župnoj kući je ubijen fra Križan Galić, svećenik u grobnici gdje je pokopan pokojni fra Slavko. Tako da sve je to bitno da se stavi u ovu knjigu, da ljudi shvate da je sve ovo povezano i sa krvlju mučenika. Onda sam opisala život u komunizmu, naš život u komunizmu, škole u komunizmu, molitve u komunizmu. Mislim da se čak i više molilo nego danas, nažalost, danas smo napastovani. Onda sam opisala ukazanja od početka do danas. U knjigu sam stavila i temu rata, jer upravo ova zemlja u kojoj se Gospa ukazala, znači prije bivša Jugoslavija i Bosna i Hercegovina je zemlja koja je platila svoju slobodu sa najviše krvi. Recimo, statistika knjige Raspeta crkva u Bosni i Hercegovini, statistika govori da u Bosni i Hercegovini je ubijeno ili nestalo između 250 i 280 tisuća ljudi, 1000 sakralnih katoličkih objekata je srušeno, što crkava, što filijalnih crkava, što grobalja, samostana, župnih kuća, tako da čitatelj treba znati sve ove podatke, jer Gospa je puno puta govorila o ratu. Prva poruka kod koje je proplakala je bila poruka mira. Kad se Marija Vidjelica vraćala trećeg dana s ukazanja, Gospa je plakala radi mira. I znači na isti dan, nakon 10 godina, dogodio se rat, počevši sa Slovenijom, Hrvatskom, Bosnom i Hercegovinom. Tako da sam željela i to opisati, jer Gospa se ukazala ovdje sa imenom kraljica mira. A šta je protivno miru je rat. Isto tako sam željela opisati pohode Svetog Oca Pape, jer i to je bitno za našu zemlju, jer Gospa je njega puno puta spominjala. Vi to možete pročitati u prvim knjigama, pogotovo u knjizi fra Janka Bubala, 1000 susreta s Gospom, čak ga je prikazivala nekoliko puta dok je bio u bolnici u Rimu nakon atentata. I rekla je da ga je neprijatelj htio ubiti, ali ja sam ga zaštitila. Tako da mislim da je sve to bitno za prostore, za ovaj prostor. U biti željela sam napisati sve ono bitno, povijesno, što se događalo na ovim prostorima od 80-ih pa do dana danas. Tako da ima toga dosta, ne mogu ja sad sve to opisati, ali u biti i pad komunizma naravno, jer nitko, da su nam se postavila 4 pitanja, možda 80. godine, hoće li pasti komunizam? Mi bi rekli, Bože sačuvaj, neće. Pogotovo radilo se o godini kad je Tito umro i šta će biti poslije njegove smrti. Danas je neko upitao, hoće li Gospa se ukazati na ovim prostorima, mi bi rekli, neće. Danas je netko pitao, hoće li biti rata na ovim prostorima? Mi bi rekli, neće. Ko je mogao pretpostaviti da će rat biti ovdje? Što je Vicka jednom rekla, svi smo mislili da kad je ona govorila o ratu, da ona govori o ratu u Iranu, Iraku, jer tamo su uvijek ratovalo. Da nam je neko postavio pitanje, hoće li Sveti Otac Papa doći na naše prostore? Mi bi rekli, neće. Jer nam je to sve bilo nemoguće. Međutim, sve se to događalo na ovim prostorima.
Bili su to događaji gdje je cijela nacija se radovala, a i događaji gdje je cijela nacija plakala. Jer svi smo plakali kada su bili ubijane nevine žrtve. Bilo Hrvati, bilo muslimani, bilo pravoslavni. Mislim da niko nije se radovao kad je vidio da je neko bio ubijen bilo koje religije. Barem nije osudljene. To je istina. Zato što ste knjigu napisali Bogu u slavu. Mi možemo u Sloveniji slušati radio Mir čitali Sloveniju u kabelskom sustavu, ali ove stvari što ste vi napisali, to će ostati u knjizi, može svako da pročita kada želi, ali samo dobar Bog zna komu će to treba da bude. Da. Ja osobno sam željela da i naša djeca znaju za sve te događaje, jer danas je Međugorje drugačije. Ja ne krivim danas ljude u Međugorju, jer je to posljedica gdje ima puno ljudi, ima i puno novca. I sjećam se dobro jedne, to sam stavila čak i u knjigu, Mirjana Vidjelica je rekla, sve ovo što danas imamo, došlo je s Gospom, pa i ovo materijalno. Međutim, postoji opasnost da upravo nju zaboravimo. Postoji opasnost da nam sve ovo drugo bude bitnije nego ona i njene poruke. Tako da moramo biti ovdje jako obazrivi, moramo shvatiti da smo kao župa, a i kao narod primili jednu jako veliku milost, ali isto tako jednu veliku odgovornost, jer čak i hodočasnici, ja uvijek to kažem hodočasnicima, tako, znamo da crkva nije službeno priznala kazanja, mnogi vjeruju, mnogi ne vjeruju, dolaze mnogi svećenici, mnogi biskupi, mnogi kardinali, znamo da je bečki kardinal predvodio misu na Novu godinu, na uočnicu Nove godine ovdje. Međutim, mnogi ne vjeruju zato što ne mogu vjerovati da se Gospa može ukazivati toliko dugo. Naravno, mi moramo poštovati sud crkve. Mi imamo jednu izreku koja kaže teška tijela sporo se kreću. Znači, crkva je jedno tijelo koje treba uraditi svoj posao, mi trebamo obaviti našu dužnost da odgovorimo na Gospin poziv, da živimo njene poruke. Međutim, uvijek kažemo ovo, a zašto ne postavimo pitanje, zašto ne? Što se to događa u svijetu? Je li normalno da se dva muškarca žene? Je li normalno da dvije žene žive skupa? Jesu li normalni razvodi, abortusi, droga, samoubistva, pedofilije, eutanazija, mladi koji žive skupa nevjenčani, poslije brak nije ni zanimljiv, ratovi, nuklearno naoružanje, prirodne katastrofe? Zašto ne postavimo pitanje zašto nije moguće da je Majka Božja odlučila doći na zemlju i reći nam da smo na krivom putu? Lakše je reći nije istina i ja ću nastaviti ovaj moj griješni život koji mi se sviđa. Ovo što Gospa traži nije nimalo lako. Nije lako se ispovjediti, nije lako reći oprosti, nije lako ni moliti, ni ugasiti televizor, ni isključiti kompjuter. Međutim, ovo što Gospa traži od nas, to nam jedino može pomoći da spasimo našu dušu. Tako da nije bitno, Bog nas kad mi dođemo pred Boga neće pitati koliko ste puta bili u Lurdu ili u Fatimi ili u Međugorju i jeste li vjerovali u ta 3 ukazanja. Bog će nas pitati koliko ste vi dobra učinili na ovoj zemlji i koliko ste ljudi doveli Isusu. I jednostavno ova moja knjiga je upravo razlog, naravno, meni je i dužnost bila, jer znam. Bog će i mene pitati, možda da nisam napisala knjigu, drage, ti si znala, a nisi napisala. Naravno, možda bi je neko bolje napisao, recimo boljim rječnikom, ali ona je iskrena, ona je originalna i profesionalna. Tako da sam osjetila i ja odgovornost da je netko iz župe to treba učiniti. A budući da sam ja s njima rasla, budući da ja radim kao vodič i naravno ja njih slušam skoro svaki dan i ja ponavljam sve ovo i naravno da je lakše meni nego nekoj kuharici koja radi u kuhinji. Ona kuha, a ja pričam o ovome svemu. Tako da mislim da sam bila tu u prednosti, ali mene to i zanima. Mene to zanima, recimo ja živim u Mostaru,
I puno puta sam se pitala, Bože, pa ipak mi je daleko, svaki dan se vozim, jer sam išla u Mostar u školu 4 godine, sad ovamo idem 12-13 godina. Ali upravo ta putovanja, putujem sama, bilo danju, bilo noću, dalo mi je puno vremena da razmišljam o svemu ovome i recimo puno nekih stvari koje sam spoznala je upravo bilo u tim situacijama kada sam sama, kada sam na brdu sama, tako da mi je to puno pomoglo da neke stvari možda i prepoznam prije nego što su i drugi prepoznali. I to sam stavila i u knjizi, da sam se puno puta pitala ili ja vidim previše ili su mnogi slijepi ili ih je nešto drugo zaslijepilo. Naravno, vjerovati u međugorska ukazanja, ma vjerovati općenito u Boga, to je velika milost. Ja ne osuđujem nikoga ko ne vjeruje ni u Boga, ni u međugorska ukazanja, što i Mirjana kaže, ova njena ukazanja svakog drugog u mjesecu, one zovu se molitva za nevjernike, ali Gospod ih tako ne naziva, ona ih zove, to su oni koji nisu prepoznali ljubav Božju. Znači, mi njih ne možemo suditi i ne smijemo ih suditi, jer nisu primili milost koju smo mi primili. Naravno, i mi smo grešnici, nismo mi sveti, jer ja se sjećam kad je Gospa rekla u početku obratite se, prva njena poruka. Mi smo mislili da to nije za nas. Mi smo mislili da je to za muslimane, za pravoslavne, za ateiste. Međutim, ona je rekla prvo za nas. Tako da mi smo shvatili da njene poruke se prvo odnose na župu, kao što je sama rekla, i onda se odnose na cijeli svijet. Tako da sam sretna da sam napisala ovu knjigu, jer će ona ipak ostati jedan pisani trag i našoj djeci i našim unucima i zaista sam se potrudila da opišem svaki detalj, jer meni je bilo 15 godina, kao što sam rekla. Nije isto kad je 15 godina i danas. Danas sam odraslija, zrelija i ja sam pokušala da objasnim neke stvari na svoj način. Prije par dana, prije skoro mjesec dana, imala sam svjedočanstvo na radio postaji Mir Međugorje, trajalo je sat vremena i svima se dopalo, baš sam ga opisala te prve dane onakve kakvi su bili i ljudi su čak tražili da se i ponovi. I meni je to bila čast, bila mi je čast da čuju svi oni bolesni koji ne mogu doći, svi oni ljudi koji žive daleko, tako da mi je baš bilo drago da se emisija od prošle godine jednom ponovila. To ste vrlo lijepo kazali. Sada kad pogledamo Međugorje, ima hodočašćnika sa čitavog svijeta, ali gledajte, nema redara, sve ide lijepo, sve se sređuje kao i poslije samo, ako to pogledamo, vidimo da je Božja prisutnost. Da, ja sam to isto rekla, recimo, kad sam upisala ove početne dane, da je bio najbolji hollywoodski scenarista, kako se kaže, što proizvodi filmove, ne bi mogao to smisliti kao što je Bog to organizirao. Tako da ne bih htjela previše o tome, to sam na radiju ispričala, kako je počeo ovaj večernji program, kako su prestalo ukazanja na brdu. Čak je i Frajozo jednom prilikom rekao, komunisti su nam učinili uslugu, što su zabranili ići na brdo, tako da se počelo s molitvom u crkvi, jer mi moramo shvatiti da večernja misa nije se slavilo večernjim satima u župi Međugorje, jer župa Međugorje je bila selo i bile su samo 2 mise nedeljom i u 7:30 svako jutro. Tako da Bogu hvala da su vlasti zabranile ići na brdo, tako je počeo ovaj sakramentalni život, što je najbitnije, jer moramo shvatiti da su se međugorska ukazanja svela samo na ukazanje na brdu. Bila bi to znatiželja. Međutim, da se nije počelo sa krunicom, sa ispovjedima, sa svetom misom, sa klanjanjem, Međugorje sigurno ne bi trajalo toliko dugo. I to je srž Međugorje. Vjerojatno su vam poznati neke pojedine stvari vezane sa događajama u Međugorju koje nisu toliko poznate javnosti. Da li nam možete ispričati možda kakav događaj, anegdotu ili slično? Pa ste neke kazali. Pa slušajte, to će se bolje malo vidjeti u knjizi. Upravo ovo što sam htjela objasniti, što sam napisala, recimo, povijesni događaj, ukazanja, rat i pohodi Svetog Oca Pape, i to sam uradila sa kartama Jugoslavije.
I kad čitatelj to malo pogleda, mislim da će mu biti i jasnije. Recimo, jeste vi odakle, ste vi iz Ljubljane? Iz Maribora. Maribora, da. Svi znamo da je sa Ljubljanom krenuo rat, jel tako? Kada je Slovenija, pa onda Hrvatska proglasila neovisnost i najprije raketirana Ljubljanska zračna luka, tako? A malo ko zna da se Gospa ukazivala u Ljubljani. Kom? Ivan Vidioc je bio u vojsci u Ljubljani. Nisam ja znao. Eto, to ćete vidjeti, a i druga mjesta. Zato sam ja to sve prikazala i mapama, kartama Jugoslavije, da bude malo jasnije. Neću spominjati ova druga mjesta, ali mislim, to ćete naći u starim knjigama. Ja to nisam ništa izmislila, ali sam ja to sve kopala da bi ja to sve stavila. I najteže mi je bilo osmisliti knjigu, kako ću je napisati. I ja sam nju prošle godine, kada sam ju završila, odlučila sam je dati nekome od svećenika da je pregleda. Jer ipak se radi o temi koja je osjetljiva, znači međugorska ukazanja nisu priznata od crkve i bojala sam se da ne stavim nešto što ne smijem. Tako da sam odlučila se za fra Tomislava Pervana, koji je naš najbolji teolog. On je bio župnik međugorski dugo godina i on je bio provincijal, a i na pismu je najbolji. Tako da sam odlučila se njemu je dati prije nego što iziđe, prije nego što lektor uradi svoj posao. I rekla sam mu, fra Tomislave, ako nešto ima da je za izbacit, vi slobodno to uradite, jer ja ne znam šta smijem, šta ne smijem. Što se tiče teološkog dijela, iskreno da vam kažem, kad sam mu je predala, očekivala sam s radošću šta će mi reći, ali sam se bojala ga sresti. Da mi ne kaže, možda si napisala nešto što nisi smjela. Međutim, kad smo se sreli, bio je osmijeh na njegovom licu. Samo mi je rekao da možda ima malo nepotrebnih stvari u početku, onda sam ja sjela i izbacila neke stvari, naravno godinu dana još se zreli, tako da sam jedino to ja uradila poslije njegovog komentara. Tako i kad knjiga iziđe i ako bude neke komentara, ja sam što se toga tiče mirna, jer je ona pregledana od autoriteta crkvenog. To mi je najbitnije, jer mogla sam ja nju izdat, a što da se nešto dogodilo, svećenik me zove i kaže to nisi smjela. Možda nekom se neće svidjeti nešto, ali ne može se ugoditi svakome. To je istina. Jel' tako? Nisu ni sveci bili savršeni, tako da ja sam se zaista potrudila da ona bude opširna, da bude autentično i sve što sam stavila, to je dokumentirano iz knjiga koje su napisane, jer u biti ja kad sam i počela pisati, uzela sam sve te stare knjige, nema u tim knjigama nešto što ja ne znam. To sam ja po 1000 puta čula, ali mi je pomoglo da nešto ne propustim, da ne zaboravim. Tako da sam uzela sve te knjige i na engleskom, i na talijanskom, i na njemačkom, i na hrvatskom, tako da što god sam mislila da je bitno, da bude u jednoj cijeli. Kako moramo danas svjedočiti ta ukazivanja Gospine poruke? Pa mislim da mi to najprije trebamo svojim životom, da se ne sramimo, jer sjećam se komunizma, zaista se išlo u crkvu i nismo se sramili. Naravno, ljudima koji su živjeli u gradovima, recimo Mirjani, Ivanki, njima je bilo puno teže živjeti vjeru. One su bile od jednih lijepih vjerničkih obitelji djeca, išli su i u crkvu i molile se o domovima, međutim, često puta su bili ismijavani. Nama ovdje je bilo puno lakše, koji smo živjeli u jednoj sredini koja je bila sva ista. Bili su skoro svi katolici, naravno, bilo je tih špijuna komunističkih, namjerno su bacivali neke te ili Srbe ili muslimane, ali naravno čak i Hrvate, koje su, ja neću reći da su svi Srbi loši, da su svi Hrvati dobri, jer najviše špijuna je u našoj općini bilo Hrvata, nažalost, tih koji su radili za tu prijašnju UDBU.
I naravno, ja se sjećam te razlike kada sam išla u Mostar u školu, a ja sam krenula u Mostar u školu, u srednju školu, otprilike kad su išle i Vicka, i Ivanka, i Marija. I puno puta, recimo, kad bismo podnijeli kruh da bi ga jeli petkom, bez salame, bez pršuta, ne da naše majke nisu nama mogle poslati sendvič, nego mi smo znali da taj dan trebamo postiti. I puno puta su nas ismijavali što mi to radimo, što postimo, što molimo, što idemo u crkvu. Međutim, naravno, nije to baš bilo lako prihvatiti, ali mi smo to sve činili jer znali smo da Gospa to od nas želi. Danas, naravno, nema više komunizma. Jel' tako? Neće nam niko reći ništa. Ali sjećam se jedne propovjedi, možda će malo biti uvredljiva za neke, ali nek se svak nađe u toj situaciji, nek se upita gdje je on danas. Gvardijan u mojoj župi, koji je svećenik iz Međugorja, ispropovjedao je jednu anegdotu, jedan primjer koji me iz komunizma, ali je mene posjetio na vrijeme komunizma. Ovako ide, kaže, seljak čovjek je otišao u grad i ušao je u neku gostionicu i prije nego što je počeo jesti, prekrižio se. Međutim, tu je bilo onih koji su ga provocirali i smijali mu se i jedan je se ustao i rekao, je li vi svi na selu tako radite? A on je mirno rekao, ne svi, ne rade krave, ne rade magarat, ali čovjek da, ljudi da. Znači, danas nema komunizma. Gdje se mi danas katolici nalazimo? Isto tako sjećam se jedne propovjedi fra Joze Zorke talijanskim hodočasnicima, kada kaže, ako ti, jedan Talijan, katolik, ne ideš u crkvu nedeljom, ako se ne moliš svaki dan, ti si ateista. I to je to. Što znači mi moramo živjeti našim životom. Ja sam to rekla, mi nismo sveci, svi na ovoj zemlji smo grešnici, ali naša dužnost je moliti i ići u crkvu i pomagati drugima. To je naša dužnost. Ne možemo mi ništa silom, naravno, mi trebamo i svjedočiti i pričati o ukazanjima i Gospa to želi od nas, ali mislim da ono što je Gospa rekla kada hodočasnici pitaju je li ona sretna što oni dolaze ovdje, ona kaže da, ali bi bila sretnija da se njihovo hodočašće nastavi kad se oni vrate svojim kućama. To ste vrlo lijepo kazali. Da li se nešto promijenilo od onih početnih dana pa do danas u Međugorju? Kako vi gledate na te stvari, na Međugorje koje nije priznato, ali je po mojem mišljenju najveće hodočašće na svijetu? Pa, mislim da nama ne zavisi tu puno od crkve. Naravno, crkva će učiniti svoje, ali mislim, ako se nešto i dogodi, ako Gospa ne bude zadovoljna i ako Bog ne bude zadovoljan, znači mi nismo više odgovorili. Tu postoji opasnost, a to sam malo prije rekla, postoji opasnost da mi nju zaboravimo, da nam sve ovo drugo bude bitnije nego ona. I sjećam se jedne poruke dok sam prelistavala sve poruke, jer ja dok sam pisala knjigu sve sam ih prelistala i morala sam ih dobro pročitati sve. I nađem jednu poruku 85. pred Božić, možda 21. Tada su poruke išle četvrtkom preko Marije, nisu bile još mjesečne poruke, jer mjesečne poruke su počele 87. godine, tako da nije bio 25. Ali što je bitno u toj poruci? Gospa traži pred Božić da mi, svi župljani, donesemo u jaslice njenom sinu po jedan cvijet. Naravno, 85. nema ni cvijećara u Međugorju, a nema puno ni cvijeća. Jel' tako? Zimi ga nema. I sad smo se mi našli u jednoj situaciji nezahvalnoj, mi želimo donijeti taj cvijet, međutim nema ga puno, pa smo išli po njivama, po brdu, tražili smo ciklame, tražili smo visibabe, šta je moglo tada biti u tom periodu, sad se mi ne sjećam, bilo je nešto ili nešto što smo sklonili da ne smrzne se od cvijeća, oni mušketiri, tako. Međutim,
Mi smo donijeli svi po jedan cvijet Gospi i ona je bila tako radosna što smo mi donijeli taj cvijet njenom sinu. Danas se pitam koliko puta smo mi donijeli buket cvijeća, danas kada svi možemo materijalno i danas kada ima prekrasnog cvijeća, vidjeli ste pred Gospinom kipom danas kakvog cvijeća ima i kako je oltar ukrašen, kako je njen kip ukrašen. Međutim, koliko smo mi puta župljani donijeli Majci Božjoj buket cvijeća? Jesmo li ga donijeli za godišnjicu, jesmo li ga donijeli za Božić? To se trebamo pitati. Je li nama potreban taj novac da mi nešto sa drugo materijalno kupimo? Jer naravno Gospa želi od nas da ih pomažemo i siromašnima, ali mislim da bi ona bila sretna kad bi svaki župljanin donio jedan buket cvijeća pred Isusa i dan danas. To je istina, ali vjerojatno će biti najsretnija ako smo mi predani i da nam postane molitva radost, da mi sve što nam ona preporuče i živimo. Da živimo, da, to je najbitnije. U biti najbitnije je živjeti i ja to pokušavam i u svojoj obitelji. Naravno, nisu ni moja djeca savršena. Nekad i oni kažu, mama, možemo samo 10-ak moliti. Ajde, kad su bile sad ove utakmice, bilo je i 10-ak. Ali jednostavno kada bismo mi odlučivali djeci, davali djeci da odluče, mi se nikad ne bi molili, jel tako? Mi, roditelji, trebamo biti strogi u tim odlukama. Mi trebamo reći, hajdemo se moliti. Mi prvi trebamo biti primjer našoj djeci. Danas, ja se sjećam, tako i meni su roditelji. X puta sam rekla da sam molila jer sam morala moliti kao dijete. Ali danas to nije tako. Ali pogotovo ta molitva je nama svima postala radost, ne moranje, otkako se Gospa ukazala. Naravno, danas smo svi napastovani, ali trebamo se pokušati oduprijeti ovim napastima, jer one ne donose ništa dobro. Bilo je lijepo pričati sa vama, razgovarati, vreme je tisto koje treba. Hvala lijepo. Da, završimo. Što bi na kraju kazali našim gledalcima? Pa, željela bi reći da nije bitno doći u Međugorje, ne doći. Ljudi mogu biti svugdje kršćani. Ali jednostavno mi moramo biti svjedoci. Mi moramo biti svjedoci i na radnim mjestima i zapitati se je li ovo materijalno što nam se danas nudi, je li ono nama sve treba, je li ono nama donosi neko dobro. Naravno, mi moramo živjeti, mi moramo raditi, ali Gospa ono što je naglašavala u puno poruka, da vjerujemo u Božju providnost i da ne smijemo služiti dvojici gospodara. Puno hvala na razgovoru i hvala vama. Bude Bog bogat naplatnik u vječnosti. Vaš gledalci bi preporučio da si ovo knjigu naručite, pročitate i možda jo poklonite nekomu koji će se temu radovati. Da. Zahvalio bi se vama na lijepoj emisiji i gledanosti. Vas gledalci pa lijepo pozdravljam sa Međugorja, sa starim katoličkim pozdravom, hvala Isus i Marija. Hvala lijepo i ja želim se zahvaliti na pozivu i uvijek ću se rado odazvati na ovakve pozive koji mogu učiniti samo dobro i doprijeti do mnogih, jer sjećam se, jednom sam išla na brdo, imala sam jednu skupinu hodočasnih, u biti turista talijanskih i agencije su nas zvale da ih odvedemo na brdo. I naravno, prije nego što krenemo se penjati, mi im trebamo ispričati nešto o Međugorju, međutim ja želim da mi molimo krunicu, a oni ne znaju, mnogi ne znaju. I jedna je gospođa rekla, ja bi molila, ali ne znam. Onda sam ja rekla, ništa se vi ne brinite, ja ću govoriti o tajstva, a vi molite. I kada smo se vratili, ona je mene pitala, jel bi ja njoj mogla pokloniti tu krunicu. A bila je to ona plastična krunica, nije neke ni vrijednosti. I ja sam rekla da je želim pokloniti tu krunicu, jer poklanjala sam i neke koje su bile i vrijednije, a ona je na to odgovorila, ja se ne sjećam kada sam ja zadnji put u životu molila, a kamoli da sam izmolila krunicu.
ja od danas želim moliti krunicu. I naravno takve stvari me čine sretno. Hvala lijepa.